Evo da se dotopat vlasti, nekako bar ovdje. Naime, evo, kao što ste čuli, nemamo, hvala vam još jednom, dakle, što ste se okupili u ovako velikom broju, hvala što ćete nam pomoći da obilježimo predstavljanje knjige koja doista predstavlja kulturni i politički, nacionalno-politički događaj, a sve vođenje ovoga događaja sve se na to, evo da ću ja kao urednik knjige kazati nekoliko riječi. Sve vođenje večerašnjega događaja sve se na to da ću ja kazati nekoliko riječi kao urednik knjige i pisac predgovora, a nakon toga će govoriti dr. Zorko Hasanbegović i nakon njega gospodin Šime Lepina, koji je višedesetljetni prijatelj i suborac autora, dakle član Hrvatske republikanske stranke kojoj je Katalinić od rane mladosti pripadao, a i gospodin Lepina. Evo, dakle, počinjemo time što ću ja kazati nekoliko riječi. Naime, u predgovoru ovoj knjizi, predgovoru koji je s obzirom na moje uredničko svojstvo nazvan uredničkom napomenom, ja sam se nešto opširnije pozabavio hrvatskom političkom emigracijom, točnije razlozima njezina prešućivanja u suvremenom hrvatskom društvu, odnosno minimiziranja njezine uloge u očuvanju hrvatske nacionalne svijesti i u stvaranju i obrani neovisne hrvatske države. Rekoh tamo da o tim razlozima osobno nemam nikakve dvojbe. Oni potječu otud što je hrvatsko društvo i dalje, nažalost, prožeto jugoslavenskim duhom. Jugoslavenstvo je poraženo na vojničkome, pa možda i na političkome polju, ali na duhovnome, na kulturnome i gospodarskome nije doživjelo poraz koji smo mu bili, a i sad smo dužni na nje. To možda nije neočekivano, jer kao što je rekao Ivan Oršanić, čovjek koji je utemeljio stranku koje je pripadao i autor ove knjige koju večeras predstavljamo, i čovjek koji je i sam imao koliko veličanstveno, toliko i tragično iskustvo suočiti se s razlikama između ideala i njihova ostvarenja. Oslobođenje jest pretpostavka slobode, ali nije isto što i sloboda. Poput Oršanićeva naraštaja nekad, tako smo i mi današnji doživjeli oslobođenje, ali smo od slobode još daleko. Jesmo doživjeli slom Jugoslavije, ali smo od ostvarenja slobodne i demokratske Hrvatske još daleko. Ali umjesto da o tome dalje raspredam i ponavljam ono što može svatko pročitati u uvodnim stranicama Katalinićeve knjige na prvom svesku, radije bih ovih nekoliko minuta koje mi pripadaju posvetio osvrtu na predodžbe o hrvatskoj političkoj emigraciji, ne onih kojima je ona ustaško lego, nego onih naših sunarodnjaka koji o njoj ne misle nužno i unaprijed loše, nego dakle onih koji misle da hrvatskoj političkoj emigraciji odaju sva ona priznanja koja ona zaslužuje. Upitajmo njih ili upitajmo sami sebe što o toj emigraciji znademo danas, 27 godina nakon što su se preživjeli hrvatski emigranti počeli vraćati u domovinu i 27 godina od kad se zbog čitanja emigrantskog tiska ne odlazi ni na vješala, ni u tamnicu. I ako to pitanje doista postavimo, vidjet ćemo kako je u najbolju ruku poznato da je negdje tamo izlazila nekakva hrvatska revija, čiji je urednik potom po Tuđmanovoj odluci postao virilistom u Hrvatskom državnom saboru, kako bi se stvorila ravnoteža prema Manolićima, Mesićima, Bojkovcima i nepreglednim morem njima sličnih. I vjerojatno ćemo čuti i da je negdje tamo izlazila i Nova Hrvatska, čiji urednik prema prvome predsjedniku nije bio tako blagonaklon, pa slijedom toga nije ni doživio osobita domovinska priznanja, naprotiv doživio je kritike možda i teže od onih kojemu sa nešto drugačijih pozicija, iz puno više stila, iz puno više dostojanstva, upućuje i autor naše knjige, profesor Kazimir Katalinić. Ne računajući svijest o tome da je tamo negdje postojao i HOP, koji je osnovao dr. Ante Pavelić, to je otprilike sve što prosječan hrvatski rodoljub znade o hrvatskoj političkoj emigraciji. Sve drugo mu je nepoznanica. Nepoznato mu je da je pomor biblijskih dimenzija iz svibnja 1945. ipak preživio veliki broj vrhunskih intelektualaca, sjajnih političkih pisaca, nadarenih književnika, slikara, kipara, glazbenika. Nepoznato mu je da je bibliografija radova hrvatskih emigrantskih autora omašna knjižurina i da ti radovi pokazuju
kako je hrvatska politička emigracija u svakome trenutku temama, stilom, jezikom, pravopisom i na svaki drugi način držala korak sa svojim narodom u zarobljenoj domovini, grčevito pokazujući da u svakome kutku svijeta brine njegove brige i predstavlja uvod istoga tijela, istodobno pokazujući unutarnje razlike, sposobnost rasprave o njima i sposobnost nadilaženja tih razlika u ozračju koje je bilo i bogat i tužan nadomjestak nedostatka demokracije i slobode u Hrvatskoj. Prosječan naš rodoljub neće znati ni za veliki broj hrvatskih iseljeničkih, kulturnih i političkih časopisa, pa ni za onaj koji je po mome dubokom uvjerenju bio daleko najbolji među njima. Riječ je o časopisu Republika Hrvatska koji je 1951. godine pokrenut u Buenos Airesu, a uređivali su ga između ostalih Ivan Oršanić, Ivo Korski, Kazimir Katalinić, a u domovini i Mario Ostojić i Ante Birin koje vidimo i pozdravljamo i večeras ovdje u dvorani. Onomu tko nikad nije imao u rukama taj časopis, preporučujem da taj grijeh prema samome sebi ispravi što prije i uvjeri se kako je bilo ljudi koji su još početkom 1950-ih promišljali probleme s kojima se suočava naš naraštaj i tražili njihovo rješenje. Nije se dakle tek ponavljalo rodoljubne fraze, nego se je raspravljalo o samostalnosti i unutarnjem ustrojstvu i uređenju buduće Hrvatske države, o njezinim granicama i o njezinim odnosima sa susjedima, o Europi i europskim integracijama, o gospodarskoj i kulturnoj politici, ukratko o svemu što čini život jednog naroda i njegove države. I ako su mi u tom kontekstu dopuštene dvije digresije, spomenuo bih kako je ne samo taj časopis, nego čitavu hrvatsku političku emigraciju s rijetkim iznimkama obilježavalo nastojanje da se buduća Hrvatska država gradi na demokratskim temeljima i s demokratskim uređenjem, dakle posve protivno onome što je se podmetalo iz Beograda i njegovih kvislinških podružnica u Zagrebu ili Sarajevu. I drugo, što možda nije manje važno istaknuti, nastale su u hrvatskoj političkoj emigraciji mnoge stranke. Bilo je i taktičkih pokušaja da se formiraju neke socijalističke i tomu slične, naizgled prosovjetske grupacije, ali bi takve uvijek ostale marginalne i vrlo brzo bi se osušile, što je još jednom svjedočilo o hrvatskoj zapadnjačkoj orijentaciji koju su dijelili ne samo naši katolički, nego i naši muslimanski sunarodnjaci izbjegli iz okupirane domovine. I kad sam već spomenuo vjerske odrednice, korisno je naglasiti kako je velika većina hrvatskih političkih emigranata, glavnina je bila katolika, ali i muslimana, njegovala svoje vjerske osjećaje i svoj vjerski život, uvijek razlikujući nacionalno-političku od vjerske pripadnosti. Zato zapravo nije zabilježen ni jedan pokušaj stvaranja političke stranke ili grupacije s konfesionalnim prefiksom, pa tako recimo ni demokršćanske, kakve su u nekim zapadnim zemljama cvjetale na gusjenicama američkih tenkova pognojene američkim dolarima. Po svim tim duhovnim i političkim previranjima, ali i o nacionalno-političkim konstantama, vrlo iscrpno i vrlo temeljito govori knjiga profesora Kazimira Katalinića koju predstavljamo večeras, jedina sinteza povijesti hrvatske političke emigracije koju do danas ima. Zato ponavljam onu poruku sa starih knjiga, čitaj i daj drugomu da čita. Hvala vam lijepo. Poštovane dame i gospodo, fenomen hrvatske političke emigracije zapravo suputnik je hrvatske nacionalno-političke misli od samih njezinih začetaka. Neki od rodonačelnika te misli, poput Eugena Kvaternika, u istoj su epohi, pa i vremenu, i političari u domovini, ali i emigranti u progonstvu koji za postignuće nacionalnog cilja, kao i mnogi desetljećima kasnije, lutaju i bezuspješno obilaze svjetska i evropska središta moći. Izbjeglički egzodus biblijskih razmjera iz svibnja 1945. godine
učinili su pojmove dvaju Hrvatski, dakle one domovinske pod jugoslavenskim komunizmom, te iseljene, a zapravo prognane Hrvatske po svim kontinentima, više od metafore za zlosretnu nacionalnu duhovno-političku stvarnost, već prvorazrednim i do danas neprevladanim hrvatskim narodnim činjeničnim stanjem. Jugoslavenski komunisti u Hrvatskoj su političkoj migraciji prema Vladimiru Bakariću, toj najgoroj od svih emigracija na svijetu, prepoznavali do samoga kraja svoga najljućega državnog i ideološkog neprijatelja. U tome zapravo i nisu griješili, jer upravo je ona hrvatska politička emigracija po svojoj brojnosti te nacionalno-političkoj i intelektualnoj izgrađenosti i bezuvjetnom protujugoslavenskom hrvatskom nacionalističkom programu predstavljala od samoga početka najvidljiviji i godinama zapravo jedini pravi dokaz, s obzirom na prilike u domovini, kako su jugoslavenska država i na nju oslonjen komunizam 1945. godine nametnuti hrvatskom narodu mimo njegove volje. Iz toga je bilo jasno kako će ta činjenica biti plebiscitarno potvrđena i u domovini u onom trenutku kada se zato steknu međunarodne političke, društvene i povijesne okolnosti. Tako je bilo. Pad Berlinskog zida i slom međunarodnog komunizma predstavljali su i početak uspostave moderne, neovisne i demokratske Hrvatske države i kao ispunjenja ključnog i jedinoga državnog nacionalnog programa hrvatske političke emigracije. Za hrvatsku historiografiju hrvatska politička emigracija je i dalje terra incognita, a bogata emigrantska polustoljetna politička, društvena i kulturna zbilja tek mehanički privjesak cjelini moderne hrvatske povijesti, a koja se zapravo bez svoje emigrantske sastavnice zapravo i ne može valjano razumjeti i tumačiti. Svojevrsni je paradoks da se ovakvo voluminozno djelo Kazimira Katalinića pojavljuje tek 2017. i to ne kao rezultat domovinske, akademske ili institutske historiografije oslonjene na uobičajenu institucionalnu potporu povijesnim istraživanjima, već se pred nama našlo životno djelo jednog emigrantskog entuzijasta koji se upustio u gotovo nemogući poduhvat da se iz vizure suvremenika i sudionika često događaja pristupi pisanju povijesti ukupne hrvatske političke migracije u svim njezinim političkim i prostornim oblicima. Kada sam godinama i kao povjesničar razmišljao kako bi se trebalo pristupiti cjelovitoj monografskoj obradi problema hrvatske političke migracije, zapravo nikada nisam uspijevao doći barem do teorijskog koncepta kako to učiniti, koja bi trebala biti kompozicija i struktura takvoga dijela, kako pronaći metodološki ključ za smisleno povezivanje i tumačenje međusobno na prvi pogled nespojivih, nepovezanih i po cijelom svijetu raspršenih organizacija aktera u jednu suvislu interpretacijsku cjelinu. Kako pronaći nit vodilju, kako interpretativno povezati različite tokove u vremenskom i prostornom pogledu, jedno mnoštvo ljudi, događaja i organizacija, da to ne bude mehaničko nabrajanje i opisivanje, što je zapravo glavna značajka svih dosadašnjih i memoarskih i publicističkih pokušaja u tom smjeru. Prvi moj dojam kada sam na uvid dobio rukopis bio je da je autor
pronašao taj ključ za razrješenje ove koncepcijske dvojbe ili kvadrature kruga. Kazimir Katalinić nije povjesničar, poznajemo ga kao vrsnog političkog pisca i pripadnika intelektualno elitnog argentinskog kruga oko Hrvatske republikanske stranke Ivana Oršanića i Ive Korskoga, koji su Hrvatima ostavili, nažalost, do danas potpuno neprepoznatu baštinu, kao što je rekao dr. Jonjić, vizionarskog promišljanja, ne samo putova postignuća državne neovisnosti, već i njezina društvenoga, slobodarskoga sadržaja u slobodi kada ona jednoga dana nastupi. Ovo nije klasično historiografsko djelo, nije ni memoaristika, iako se i same činjenice da je autor sudionik mnogih događajima o kojima piše, ne može izbjeći ni memoarska perspektiva, pa ni gledanje kroz optiku njegove stranačke pripadnosti Hrvatskoj republikanskoj stranci, no uvijek zapravo u korist boljega razumijevanja širega konteksta. Ovo je djelo zapravo više od dobre političke publicistike, a korištenjem do sada nepoznatih brela, u prvom redu korespondencija suvremenika i privatnih arhiva, čini ga i historiografski relevantnim. Ovo više svešćano i cijeloživotno djelo Kazimira Katalinića, dakle, nastavak tek očekujemo i po autorovoj upućenosti kao suvremenika i sudionika pojedinih zbivanja, ali i po skrupuloznosti i pouzdanosti i političara i političkog pisca, više od prve i za sad jedine prave sinteze u hrvatskom emigrantskom nacionalno-političkom djelovanju oko Drugog svjetskog rata, u svim njegovim društvenim i ustrojbeno-političkim oblicima. Hrvatska politička emigracija u svome temelju, bez obzira na neke zapravo marginalne političke sastavnice, proizašla je iz državno-političkog i vojnog sloma i poraza nezavisne države Hrvatske i ustaškoga pokreta. Budući da je taj poraz značio i obnovu jugoslavenske države, u stvarnosti je predstavljao ne samo poraz jedne ideološke ili vojničke formacije, već i hrvatskog nacionalizma i same zamisli o pravu hrvatskog naroda na državnu neovisnost. Hrvatsko izbjegličko mnoštvo, kao i sve emigrantske političke organizacije u zapadnom su se svijetu našli s višestrukim hipotekama, koje su ostale i do današnjega dana. Prva i zapravo kroz povijest najteža hipoteka je hipoteka poraza. Nakon toga slijedila je hipoteka zločina ratnog režima nezavisne države Hrvatske i ključna hipoteka ratnog ideološkog savezništva s poraženim silama osovine i ideologijom fašizma i nacionalnog socijalizma, iz koje se rodilo ključno oružje jugoslavenske države, njezine promidžbene, njezinih saveznika, da je hrvatski nacionalizam i njegovi državno-politički ciljevi sam po sebi oblik fašizma i nacionalsocijalizma i negacija demokratskih vrijednosti na kojima je izrastao poratni zapad. To je taj poraz, točnije breme poraza iz naslova Katalinićeve knjige. Hrvatsko imigrantsko djelovanje o kojem piše Katalinić u poratnim se desetljećima odvijalo kroz nekoliko temeljnih napora, ili možemo ga pratiti kroz nekoliko temeljnih napora ili u tom ključu razumijevati. Prvo, dokazivati da je država uspostavljena 1941.
izraz volje i prava hrvatskog naroda, a ne tek izraz osovinskog, protujugoslavenskog, okupacijskog aranžmana. Drugo, da je ratno ideološko savezništvo Nezavisne države Hrvatske i ustaškog pokreta rezultat međunarodnog spleta okolnosti, te da ne predstavlja suštinu ne samo ustaštva, već i hrvatskog nacionalizma kao takvog. Treće je da su hrvatski nacionalistički zahtjevi prožeti duhom demokratskih vrijednosti i potpuno podudarni s vrijednostima demokratskog zapada. I na kraju da je obnovljena jugoslavenska država 1945. godine nametnuta hrvatskom narodu mimo njegove volje, koji će to jasno pokazati kada zato dobije povijesnu prigodu, te da hrvatska politička emigracija nije relikt poražene ideologije u Drugom svjetskom ratu, već da zastupa, predstavlja i tumači hrvatske nacionalne teženje, zatomljene i zabranjene u domovini. To je bio težak napor, o tome je Katalinićeva knjiga, to je bit i suština polustoljetnog hrvatskog imigrantskog djelovanja. Pobjeda iz naslova knjige je moderna hrvatska država, kao i oživotvorenje jednog polustoljetnog emigrantskog političko-nacionalnog napora. Hrvatska država kao spomenik, kako u uredničkoj pripomeni kaže dr. Jonjić, ne samo nad mnogim znanim i neznanim grobovima u domovini i svijetu, već i kao spomenik hrvatskoj političkoj migraciji, čija će nepoznata politička intelektualna baština, iako svjesno amputirana iz suvremenog hrvatskog nacionalnog identiteta i suvremene hrvatske političke misli, ostati njegovim i njezinim tinjajućim nadahnućem, vjerujemo barem u naraštajima koji dolaze, koji će uspjeti prevladati našu suvremenu vrijednosnu, konfuznu i nacionalno beznađe, a u vrijednoj i bogatoj hrvatskoj migrantskoj političkoj misli naći nadahnuće za svoje suvremeno domovinsko djelovanje. Hvala vam lijepo.